Mene žalosti jedna stvar, da je HDZ uspio nametnuti narativ nakon one sjednice odbora i da je jako malo, ima novinara u Hrvatskoj koji su se meni javili, koji su pomno to pratili i gledali što je izrečeno. Znate što je izrečeno? Da Turudić neće istraživati uopće je li bilo curenja informacije. To je skandalozno. Dakle, da je on rekao ja nisam zaslužan za to, ispitaću što će se, što se tu, je li se nešto dogodilo. Rekao je neću uopće istraživati. Broj dva, rekao je da ga ne obvezuje poslovnik Hrvatskog sabora koji ima snagu zakona. To nitko nije problematizirao. Evo, pitajte Turudića hoće li kad dođe na plenarnu sjednicu, kad mu Jandroković kaže da ima minutu za repliku, hoće li reći ome Jandrokoviću iz HDZ-a, ne, mene ta vaša pravila ne obvezuju. Pa on, je, on se sam svrstava u krilo HDZ-a, jer on ne poštuje, evo, mene, ja sam tu potpuno nebitan i nevažan, ali predstavljam oporbu, dobili smo to oporbenoj kvoti, ne patim od toga da me, neko, da me netko respektira, ali ja predstavljam, dakle, Hrvatski sabor tu, kao predsjednik odbora. A samo njegovo ponašanje i ponašanje HDZ-ovih zastupnika govori sve za sebe. Ono što će biti sutra, to je izvješće iz 2023. Vidjet ćemo hoće li Turudić uopće odgovarati ovim recentnim stvarima. To je broj jedan, može reći ovo izvješće za 2023. pa neću odgovarati na ovo što je bilo sada. I drugo, kako će se postaviti prema grijesima iz prošlosti svoje prethodnice. Hoće li tu reći to nije moje, ne želim komentirati, ili će kao glavni državni odvjetnik odgovoran sada za taj sustav reći to ćemo ispitati, hvala vam na komentaru, hvala vam na pitanju, treba vidjeti gdje su bili propusti i tako dalje. To ćemo tek vidjeti.